Naše 50.000 km dugo putovanje počelo je ne baš najsjajnije. Na prvoj dionici let Zagreb-Pariz iz neobjašnjivih razloga bio je otkazan. Spas pronalazimo u letu preko Praga i uz dosta sreće napuštamo snijegom pokrivenu Europu. U Buenos Airesu, glavnom gradu Argentine, u kojem živi više od 12 milijuna stanovnika, dočekala nas je ljetna temperatura, viša od 30 Celzijevih stupnjeva. U taksiju nema klima uređaja, ali je i cijena prilagođena komforu, pa smo vožnju do drugog 60 km udaljenog aerodroma nakon cjenkanja platili samo 25 dolara. Nastavljamo let prema jugu Amerike. Nadlećemo Magellanov kanal i u popodnevnim satima na Staru godinu slijećemo u ognjenu zemlju, Tierra del Fuego. Nakon 37 sati puta i nakon što smo promijenili 5 aviona i prevalili više od 15.000 km, evo konačno se nalazimo na jugu Argentine u Ushuaiju, najjužnijem gradu na svijetu. Kako na zidu iza mene piše, na kraju svijeta. Gradić veličine Samobora smjestio se pod dno planinskih vrhova, uvijek pokrivenih snijegom. Ambijent nas podsjeća na seriju Život na sjeveru, samo što bi se ovdje zvala Život na jugu. Među njegovih 40.000 stanovnika u glavnoj ulici sreli smo svjetsku putnicu, Zagrepčanku, koja je nakon 8 godina rada u turizmu od šefa dobila 120 kuna povišice. Lijepo mu se zahvalila, spakirala stvari i krenula na višegodišnje putovanje Južnom Amerikom. I plan mi je ići skroz, znači, od juga po Andama do gore do Kolumbije, gdje planiram doći negdje u 6. mjesecu. Planiram putovati barem ovaj zapadni dio Južne Amerike cijelu ovu godinu. Iduću godinu posvetiti se više Amazoni i Venezuela i sjeveru Brazila. Tako da ne znam koliko će trajati putovanje, to ćemo vidjeti. U Ushuaiju velikih i luksuznih hotela nema, pa se po Aleksandrinoj preporuci smještamo u hotel Jakuš u glavnoj gradskoj ulici. Za umjerenu cijenu od 15 dolara po osobi dobili smo ugodnu sobu s kupaonom. Primjećujemo pojavu karakterističnu za južnu zemljenu polutku. Voda se u slivniku vrti u suprotnom smjeru nego u Europi. Još jedna neobična pojava vezana za ovaj udaljeni kutak svijeta je to da u ovo doba godine noći gotovo da ni nema. Evo gledam na satu, je prošlo 11 sati navečer, još je manje od sat vremena ostalo do proslave nove godine, a vidimo da je gotovo potpuno dan. Ulice su relativno prazne, a uobičajena je euforija nekako izostala. Zbog blizine južnog pola u ovom dijelu svijeta ljeti sunce gotovo da i ne zalazi. Za novu godinu ne radimo velike fešte na otvorenom, zato jer zna biti jako hladno, pa su iz tog razloga možda i ljudi malo hladniji nego u drugim dijelovima Argentine. Mi napravimo slavlje, na primjer, ovdje u hostelu, u ugodnoj toploj atmosferi. Ugodnoj atmosferi pridružili su se svi gosti hostela, pristigli iz različitih dijelova svijeta. I'm from Austria. I travel since... Ja sam iz Austrije, već sam 5 mjeseci na putu. Sviđa mi se ovdje. Proslava nove godine na kraju svijeta. Puno je simpatičnih ljudi ovdje i jako je lijepo. U Južnoj se Americi skoro 11 mjeseci. Podučavala sam engleski u Santiago de Chileu. Sada putujem Argentinom, Urugvajem, Paragvajem i tko zna kuda sve. Napravili smo salatu, iako se veselimo kolaču, koji će, nadamo se, netko drugi napraviti. Mislili smo, svi će raditi kolače, zato smo mi napravili salatu, no za sad ne vidim ni jedan kolač. Radim punch rum. To je rum pomješan voćnim sokom i voćem. To je moj doprinos današnjem slavlju.
Neobično je biti na kraju svijeta za novu godinu. Mislim da će biti jako veselo. Jako je posebno, jer je u Švicarskoj, gdje inače živim, već prošla nova godina. A ovdje moram čekati još koji sat, pa mogu slaviti dva puta. To je čudesno. Da je za dalek put najvažnija volja, dokazao nam je Njemac Gerard, koji zemaljsku kuglu obilazi biciklom. Mislim da će mi trebati 5 godina. To je lijepo putovanje zbog prekrasne prirode, a Južna Amerika je po tome posebna. Možda je i zbog njezine posebno kratke noći tijekom novogodišnjeg slavlja ispaljena samo jedna jedina raketa. U idućem nastavku, avanture do kraja svijeta. Prilikom šetnje kamerom po gradu završit ćemo u zatvoru, te se vratiti u prošlost najjužnijom željeznicom na svijetu, i to na paru.